Spomenuli ste i planove vezane uz poduzetničku zonu u gradu Kninu. Poduzetnička zona Preparandija, nju smatramo kao jedan od ključnih infrastrukturnih objekata za razvoj gospodarstva na području grada Knina. Jedan od dva ključna, drugo nam je poslovna zona Očestovo koja je sad u početnoj nekoj fazi projektiranja. Naime, u toj zoni Preparandija već postoji nekoliko većih pogona, odnosno objekata, a kroz program integrirane regeneracije značajna sredstva će se uložiti upravo u stvaranje infrastrukturnih uvjeta za razvoj malog poduzetništva ovdje na području grada Knina. Ukupno nam je na raspolaganju za taj razvojni prioritet 30,6 milijuna kuna, to su značajna sredstva za infrastrukturu u poslovnoj zoni i kroz taj intervencijski plan kao strateški dokument predvidjeli smo provedbu 3 projekta. Jedan je kupovina nekadašnje tvornice Kninjanka, koja je sad devastirani objekat, ukupne površine 5880 kvadrata. To je korisna površina, jedan kvadratno oblikovani objekat koji omogućava da u njemu radimo smjestimo veći broj poduzetnika u zasebnim modulima, nazovimo tako. Drugi projekt je informacijski inovacijski inkubator, isto jedan od projekata kojim želimo promovirati razvoj informacijskih tehnologija na području grada Knina. Naime, u srednjoj školi imamo smjer informatika, učenici završavaju to ovdje i onda odlaze iz Knina i svoje znanje koje steknu ovdje i dalje na studiju izvan Knina oni iskorištavaju za razvoj nekih drugih područja. Sad nam je cilj takve ljude vratiti ovdje. Cilj nam je isto i prijedlog je da kroz naše veleučilište ovdje u Kninu se uvede smjer informatika, tako da možemo stvarati visoko obrazovane kadrove koji će koristiti sadržaje unutar tog informacijskog inovacijskog inkubatora. Upravo na tome vidimo mogućnost razvoja i grada Knina i u tom smjeru. Treći projekt koji je inače rezervni projekt iz te baze je iz tog razvojnog prioriteta je projekt Centar kompetencija za vode krša. To je jedan projekt koji je pripremljen prije više godina, nije do sad realiziran, nažalost nije bio prijavljivan na prave natječaje, nisu bili natječaji na koje se moglo prijaviti, a s njim će se riješiti problem kontrole vode na širem području grada Knina. Naime, grad Knin leži na 7 rijeka, s tim smo jako ponosni. Postoji mogućnost iskorištavanja određenog broja vodotokova, odnosno vode iz određenih vodotokova i komercijalnog iskorištavanja, a preduvjet za to je upravo u tom smjeru je osmišljen projekt Centar kompetencija za vode krša, koji će u sklopu svog sadržavati jedan laboratorij koji će monitorirati kvalitetu vode ne samo na području Knina, nego na cijelom širem području Dalmacije. Imate li već tvrtke koje će ući u te prostore, koje su zainteresirane? Već do sad su nam se javile neke firme koje su zainteresirane za obavljanje djelatnosti na području grada Knina. Nažalost, u ovoj trenutnoj situaciji mi im nemamo šta ponuditi. Grad Knin nema poslovnih prostora, pa nema niti parcela koje bi mogao, koje zadovoljavaju sve uvjete da se na njima izgrade poslovni prostor, neki objekti. Upravo stoga, iz tog interesa poduzetnika već vidimo da je opravdano raditi ovakva ulaganja u poduzetničku infrastrukturu unutar poslovnih zona. S druge strane, mi već i prije ovog posla, i ja i gradonačelnik smo cijeli niz godina u kontaktu sa različitim međunarodnim investitorima, investicijskim fondovima koji su bili zainteresirani, koje smo dovodili ovdje u Knin u prethodnom razdoblju, koji su bili zainteresirani za ulaganje na području Knina, međutim nisu imali ovdje odgovarajuću infrastrukturu.
Sad mi osiguravanjem infrastrukture kroz poslovnu zonu Preparandija i u budućnosti i poslovnu zonu Oćestovo, mi ćemo omogućiti njima da imaju stvarno svu potrebnu infrastrukturu za ulaganje. Mi znamo kako se privlače investitori, znamo na koji način, na koju oni proceduru moraju proći da bi mogli provesti svoje poduzetničke ideje. I upravo to svoje znanje i iskustvo ćemo iskoristiti na punjenje tih poslovnih zona. Nadam se da neće biti problema. Mi probleme očekujemo u budućnosti sa opet nedovoljno slobodnih kapaciteta, a ne da nećemo moći napuniti postojeće kapacitete. Koje su prednosti koje Knin može ponuditi nekoj tvrtki da dođe, ne znam, da premjesti ili proizvodnju ili u Knin? Ako Knin je, nažalost, zaobišla autocesta, kad je rađena autocesta A1, onda je odabrana je ruta preko Zadra i Knin je tu ostao kao nekako slijepo crijevo, moramo tako reći. Već cijeli niz godina, pa više decenija se priča o brzoj cesti Šibenik-Knin koja će nas povezati sa obalom. Međutim, strah me je da i taj projekt neće zaživjeti, u skorije vrijeme sigurno neće zaživjeti. Međutim, Knin je prije bio željezničko čvorište i sad trenutno mi smo povezani praktično, željeznica je ovdje u Kninu i dalje čvorište postoji i to je jedna od komparativnih prednosti. Recimo ova poslovna zona Oćestovo je nas uz samu prugu što omogućava razvoj određenih djelatnosti kojima je nužan pristup, izravan pristup željezničkoj pruzi. Kroz Knin prolazi ova državna cesta D1, ona je dosta prometna i ona omogućava, znači nemamo autoput, ali eto imamo državnu cestu kroz grad, pa prometno mi nismo skroz izolirani, da se tako izrazimo. Blizina granice sa Bosnom i Hercegovinom nama pruža mogućnosti razvoja djelatnosti koje se mogu vezati i na neke djelatnosti preko granice pa i prekograničnu suradnju. Što se tiče specifičnosti ovdje koje omogućavaju poduzetnicima, koje bi bile atraktivne poduzetnicima za ulaganje baš na području grada Knina, malo prije sam govorio o fizičkoj infrastrukturi koju sad razvijamo i omogućit ćemo poduzetnicima kada ona bude funkcionalna, da imaju na jednom mjestu praktično mogućnost da zadovolje sve svoje fizičke zahtjeve koji su potrebni za razvoj njihovih djelatnosti. Međutim, trenutno smo u postupku osnivanja lokalne razvojne agencije, to je sad pri kraju, vrlo skoro očekujemo njeno baš registraciju. Ta lokalna razvojna agencija će biti agencija koja će izravno pružati suport svim poduzetnicima u rješavanju njihovih dnevnih problema, administrativno-birokratskih. Rađena su istraživanja na području države i poduzetnici kao ključni problem u razvoju poduzetništva na području grada Knina, cijele Republike Hrvatske navode upravo taj problem kompleksnosti birokratskog aparata. Naša ova lokalna razvojna agencija će neprestano biti na raspolaganju poduzetnicima u rješavanju bilo kakvih problema. Trenutno mi smo osmislili jedan sustav unutar gradske uprave da svi poduzetnici koji su zainteresirani mogu doći ovdje bilo kad, u bilo koje vrijeme, tokom radnog vremena, pa i izvan radnog vremena smo im na raspolaganju, pa čak i ja osobno i djelatnici gradske uprave za ako imaju kakva pitanja, probleme koje eventualno možemo pomoći u rješavanju. Smatramo da tako jednim proaktivnim pristupom ćemo se izdignuti iznad ostalih, sad u ovoj fazi, iznad ostalih područja, tako da privučemo određeni broj poduzetnika na područje grada Knina. Čim oni dođu ovdje, očekujemo da će i drugi uvidjeti da su tu, da je Knin investors friendly grad koji omogućava praktično brzo rješavanje problema s kojim se svi poduzetnici praktično susreću.